Prvo smo pričali o tome da je svemir energetska struktura. To je, to je jasno, dakle, okay. Onda smo pričali o tome kako emocije imaju svoju vibraciju, kako stanje imaju svoju vibraciju i kako zapravo percipiraš svijet prema tome u kakvoj si vibraciji. Okay. Taj dio je isto onako poluintuitivno jasan. Onda smo zadnji put pričali o paralelnim realnostima, odnosno pričali smo o tome, odnosno adresirali smo ključno pitanje, ajmo reći početnika, nazovimo to tako, a to je kako je moguće da će se okolnosti posložiti ovisno o mom stanju. Znači, jedna je stvar percipirati svijet iz perspektive veselja, ljubavi, sreće, nervoze. To nam je svima jasno. Kao kad si živčan, svi ti izgledaju živčani i sve te nervira, kad si dobre volje, ništa te ne može izbaciti iz takta i to je okej. Međutim, postoji i ona druga komponenta, a to je da kad si ti u određenoj vibraciji, onda se okolnosti, fizičke okolnosti, stvari, događaji, drugi ljudi poslože onako kako tebi to treba. Uvijek postoji proces. U ovoj našoj takozvanoj trećoj gustoći uvijek postoji proces. I taj proces je ključan. To je proces učenja. Nije poanta da dobiješ koji iz Aladinove lampe, ono što želiš, nego da prođeš sve što se treba proći da bi se do toga došlo. I postoji jedan zaprepašćujuće jednostavan i neopisivo efikasan test koji ćemo danas obraditi, koji ti kaže točno koliko vremena ti treba da manifestira željenu realnost. I to isključivo ovisi o tvojim uvjerenjima. Isključivo, isključivo. Tako da, to je odlično pitanje. Taj proces, nazovimo ga tako, može biti pozitivan ili negativan. Znači, ako imate negativna uvjerenja, ako imate nešto što vas koči u tome, onda doživljavate, odnosno dobivate onu realnost koja odgovara tim negativnim uvjerenjima. Te samim time, problemi koje niste riješili sami sa sobom vam se stalno vraćaju. I to je ono što se na istoku zove karma. Karma nije kazna, karma je samo kad ne riješiš neku frekvenciju sam sa sobom, kad ne riješiš neki problem, taj će ti se problem vraća u različitim pojavnim oblicima koliko god puta treba, sve dok se s njega ne skineš. Okay. Dakle, danas ćemo možda prvih sat vremena pričati relativno općenito. Znači, ja ću iznijeti osnovne koncepte kako stvari funkcioniraju, koja je struktura, osobnosti i tako dalje. Nakon toga, stvari postaju osobne. Dakle, niko vam ne može reći koja vi imate kriva uvjerenja, štetna uvjerenja, šta vas koči u životu. To samo vi možete znati. To samo vi znate. Ovisno o tome šta, kako propuštate tu energiju kroz sebe. Doćemo do toga. No, dakle, ukratko. Da biste pokrenuli auto, trebate napraviti dvije stvari. Jedna je dat gas, a druga je pustiti kočnicu. To su dvije na izgled slične, ali zapravo potpuno odvojene stvari. Sljedeći put ćemo pričati kako dat gas. Danas ćemo pričati ono što 99% ljudi ima problema, a to je kako pustiti kočnicu. Dakle, i ručnu, i nožnu, i sve ostale. Ukratko, problem je sljedeći. Dakle, ti želiš manifestirati određenu realnost. Ti želiš živjeti nešto, ti želiš raditi nešto, ti želiš doživjeti nešto. Zašto već nisi? Zašto već nisi? U čemu je problem? Šta te koči? Dakle, ovo nije nikakva sarkazam ili ironija ili s visoka, glup si. Apsolutno suprotno. Znači, ajmo otkriti zašto ti to ne ide. Jer svi vi manifestirate automatski. Niko vas ne treba učiti manifestiranje. Manifestiraš uvijek onu realnost u koju vjeruješ u potpunosti. Znači, uvijek ono u što u potpunosti vjeruješ. E sad, tu se obično pojavi neko pa kaže, ja ti to ne vjerujem, sve to puno. Uvijek u nešto vjeruješ. Uvijek u nešto vjeruješ. Vjeruješ da ćeš se sutra ujutro probuditi. Da ne vjerujete da ćete se sutra ujutro probuditi, vjerojatno ne bi bili ovdje.
nego biste bili u panici ili pokušavali odraditi ono što samo je ostalo u životu za odraditi. Vjerujete da će gravitacija nastaviti raditi i večeras, i sutra, i preksutra. Postoji brdo stvari u koje vjerujete van svake sumnje. Vjerujete da će ovaj pod izdržati. Da nećemo svi skupa propast kad ispod. Da ne vjerujete u to, vjerojatno biste izašli iz zgrade. Znači, uvijek u nešto vjeruješ. I manifestiraš 100% onaj paket uvjerenja koji imaš. I sad, kad si na relativno visokoj razini svijesti, ko što mi jesmo, dakle mi smo na puno višoj razini svijesti nego životinje, nego biljke, iako su i biljke svjesna bića. Kad si na relativno visokoj razini svijesti i kad imaš relativno suptilne želje koje svi mi imamo, onda i najmanje zrnce prašine može taj cijeli mehanizam izbaciti iz neko sitno uvjerenje. Većina ljudi kad krene sa procesom, kad krene osvještavati svoje uvjerenja, počne sa velikima i doćemo do njih. Ima ih nekoliko i većina ljudi ima barem jedno od njih. Kasnije to postaje sve suptilnije i suptilnije. Znači, sve finije i finije stvari otkrivaš o sebi i popravljaš ih i onda taj proces manifestacije teče puno, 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 puno glađe. Jer kao što ćete vidjeti sljedeći put ćemo dati formulu kako se manifestira. Znači, dat ćemo ovaj pozitivni dio, kako dati gas. To je relativno puno lakše od ovoga šta te koči. Trik je u tome, sad ćemo još jednom ponoviti, uvijek manifestiraš 100% onoga što vjeruješ. Pa, obično se to ilustrira ovako. Dakle, zamislite jednu plavu kocku. Ok, ona ima 4 plave strane, 3, da, sve, 6 plavih stranica, šta god. E sad, imate drugu kocku, koja ima 2 plave stranice i jednu crvenu. Pitanje glasi, da li je ova kocka samo sa jednom crvenom stranicom ili potpuno druga situacija? A odgovor je potpuno druga situacija. Zamjenom jednog krivog uvjerenja, jednog uvjerenja koje te koči u život, mijenja se cijela slika. Cijela slika. Dakle, intuitivno bi bilo logično da ako pronađeš neko sitno uvjerenje koje te malo koči, da te onda ono malo ometa u životu. To nije točno. Dakle, kad pronađeš ma koliko sitno uvjerenje koje te ometa u ostvarenju nekog cilja, on te u cijelosti ometa u ostvarenju cilja. Ne postoji mala smetnja. Ne postoji mala sumnja. Ako malo sumnjate, zapravo ste 100% u sumnji. Svaćate? Ako ja kažem, pitate me, hoćemo li sutra ponoviti ovo predavanje u podne na ovom mjestu, ja kažem sumnjam. Je li to da, ne ili možda? Ne. To je ne, tako je. Kad imaš sumnju, imaš obilje sumnje. I manifestiraš obilje sumnje. Kad imaš tjeskobu, manifestiraš obilje tjeskobe. Nema veze što te u tu tjeskobu dovelo neki detalj, ajmo to tako, neka sitnica. Šta, u kojem god da si stanju i šta god da te u to stanje dovelo, manifestiraš obilje toga. Tako da osvijestiti malo uvjerenje ne znači malo promijeniti svoj život. Osvijestiti jedno malo uvjerenje i onda ga promijeniti znači biti potpuno nova osoba. Biti plava kocka sa 5 plavih, biti potpuno nova situacija. Šta se sad reflektira na puno stvari. Dakle, za početak, jedna od stvari koje ljude često koči, na primjer, je iskustva iz prošlosti. To sam već probao i to nije radilo. Kad si to probao? Prije 12 godina. Prije 12 godina ti si bio potpuno druga osoba. Okolnosti su bile potpuno drugačije. Da li bi sad, čak da te sad netko prebaci u tu situaciju od pred 12 godina, da li bi postupio jednako? Ne bi, ali u najgrubljim crtama bi. To nema nikakve veze, to u najgrubljim crtama nema nikakve, to ne drži vodu ni na koji način. Manifestiraš
cijeli paket. Ako si onda imao malo straha da će ti taj tvoj projekt propast, manifestirao si obilje straha, živio si u strahu, dolazile su ti okolnosti koje su podupirale taj tvoj strah i privlačio si strah. Ako si se riješio tog malog straha, te male tjeskobe, ti si potpuno nova osoba. I reći, ja to ne mogu zato što sam to već probao, je kao da kažete, ja to ne mogu zato što ni on to ne može. Kakve to veze ima što on to ne može, druga osoba? Možda može, možda ne može, možda ne može, iz ko zna kojih razloga, nije uopće važno. Sve što manifestiraš, manifestiraš cijeli paket. Osvijestiti jednu sitnicu koja te koči, vrlo često, dakle u početku kažem to budu velike stvari, nedostatak samopouzdanja, osjećaj manje vrijednosti, stvari koje se brutalno lako otkriju i možete ih otkriti sami. Vrlo jednostavno, tehnikama koje ću vam ja danas pokazati, koje su intuitivno logične. Nikakve mudrosti nema u njima, nikakav vudu. Kasnije kad stvari postanu suptilnije, to stane zanimljivo, zato što ti sam sa sobom vrlo često ne možeš osvijestiti. Odnosno, svaki put kad razmišljaš o tome, dođeš do točke na kojoj samo krivo skreneš. I ne padne ti uopće na pamet da postoji alternativa. I super je zanimljivo kad imate grupu ljudi koja se barem donekle poznaje, kao što ćemo sad raditi na akademiji, neko ispriča svoj problem i 10 ljudi oko njega počne se smijat jer vide iz aviona u čemu je problem, ali ti nisi u stanju. I tako vrijedi za svakog. Dakle, taj koji se smija ovome kasnije ispriča svoj problem pa se ovaj smije njemu. Ta uvjerenja zna biti tako sitna, tako suptilna, ali kad dođete od njih već ste na konju, to znači lagano kočit. Mi ćemo danas pričati o tome kako se to, kako ta opće struktura izgleda, šta se s njom radi i kako ćete otkriti ove velike, to možete zbilja i sami. Kad to postane suptilnije, javite se, dođite na neku radionicu, pitajte nešto, pa ćemo to riješiti. U principu proces traje 15 minuta. I jednom kad završi, izađeš van i ne možeš vjerovati da to nisi vidio. Upravo je fascinantno kako naša vlastita uvjerenja se skrivaju od nas. Sad ćemo dati jednostavan dijagram koji odgovara na sva pitanja. Ovako. Ajmo zamisliti sljedeću situaciju. Idete ulicom i vidite psa koji trči prema vama. Ok. Da li je to dobra situacija ili je to loša situacija? Je li to opasno ili je to neopasno? Je li se pas ide prema vama igrat, hoćete li ga pomaziti? Ili dolazi vam zabit zube u vrat? Isključivo ovisi o vašim uvjerenjima. Znači, uvjerenja. Uvjerenja, a ja ću tu dodati i definicije, pa ćemo kasnije razraditi. Ali za ovaj slučaj definicije nisu bitne. Uvjerenja i definicije u cijelosti, ali u cijelosti. Kad kažem u cijelosti, mislim na 100%. Potpuno, nema ničeg drugog osim uvjerenja i definicije. Oni oblikuju našu percepciju i našu interpretaciju. Eto, napisati zeleno. Percepcija i interpretacija. Nad tim dijelom nemamo nikakvu kontrolu. Znači, to se događa automatski. Vaša uvjerenja kreiraju vašu sliku. Ako ste vi uvjereni da su psi opasne životinje, možda ste uvjereni samo da su veliki psi opasne životinje ili samo rottweileri, ili šta god. Možda je to vrlo opasna životinja, ali istovremeno znate da je to susjedova pas kojeg vi već poznate od prije, pa imate uvjerenje da vam neće nauditi. Možete imati iznimku unutar uvjerenja. Znači, uvjereni ste da su rottweileri opasne životinje koje ako nisu na lancu sa svojim gazdom i trče prema vama je razlog da bježite glavom bez obzira, osim tog konkretnog kojeg slučajno poznajete. Ali opet, i to proizlazi iz još sitnijeg uvjerenja da je baš taj rottweiler koji trči prema vama, baš taj, možda nije. Možda neki njemu jako sličan. Znači, imate uvjerenje da je to opasna situacija, osim u slučaju kad je to susjed opas, a ovaj to jest, to su tri uvjerenja. Uvjereni ste da je to baš taj, da vam neće ništa zato što ga poznate, a inače da nije, to bi bio razlog za paniku. I
ta situacija konkretna će u vama probuditi određenu interpretaciju, odnosno percepciju. Percepcija i interpretacija znači ovo je opasna situacija, ovoga se treba čuvati, sad treba nešto napraviti. Percepcija i interpretacija rade nešto, ćemo pisati crveno, je dosta bitno, emocije. Znači, nakon što ste vi zaključili da je ta situacija, recimo, opasna, pojavljuje se strah. Posve opravdan, ali pazite, u skladu s vašim uvjerenjima, možda taj pas uopće ne trči prema vama. Možda se stvarno dolazi igrat. Možda je to stvarno susjedov pas koji vi poznate. Bez obzira, ako se u vaš sustav uvjerenja i definicija tu nešto ne uklapa, pojavljuje se emocija straha. Jednako tako, ako je to zbilja, recimo susjedov pas i tralala, može se pojaviti emocija veselja, sreće. Jer i sad ćete se malo poigrati sa psom kojeg poznate i to vam je super. Emocija u cijelosti ovisi o uvjerenjima i definicijama. Ovo je ključno i na to ćemo se vratiti 755.000 puta. Svaki put kad imate neko pitanje, bilo šta, zašto mi ovo uspijeva, zašto mi ovo ne uspijeva, kako da napravim ovo, kako da napravim ovo, mi ćemo se vratiti na uvjerenje i definicije, a emocije ćemo koristiti kao kompas. Kako se ti osjećaš oko toga? Emocije proizlaze isključivo iz uvjerenja i definicija. To je test, to je lakmus papir, to je kompas. Kad imaš pozitivnu emociju, na dobrom si putu. Kad imaš negativnu emociju, treba nešto promijeniti gdje? U uvjerenjima i definicijama. Ne možete imati uopće ikakvu emociju bilo koje vrste ako nemate za nju definiciju. Evo na primjer. Kakvu emociju imate kad ja kažem tamaskal? Apsolutno nikakvu. Šta da vam kažem da je to vrsta saune? A sad već imate neku emociju. A ja mogu otići dalje pa ću reći da je to vrsta šamanske saune koja se koristi nakon određenih šamanskih rituala koja je vrlo klaustrofobična i obično je vrlo niska, u nju se nabije jako puno ljudi i unutra je jako vruće i jako vlažno. Sad imate još suptilniju definiciju. Sad odjedan put, znate, o, sauna, super, ali baš takva sauna možda ne. Samo. Dakle, vaša emocije, sve emocije proizlaze iz uvjerenja. Okay. I onda emocije kreiraju, nećete vjerovati, nešto što se zove misli. Misli proizlaze iz emocija. Dakle, vratimo se na onog psa. Pas trči prema meni. Ja sam zaključio, moja su uvjerenja posložena tako da je to iz moje perspektive neka opasna situacija. Pojavljuje se strah i pojavljuje se misao. Treba pobjeći, treba se sakriti, treba nešto. Ima li tu kakva grana da mu je baci možda zadnju pot? Misli proizlaze iz emocija, iz percepcije, interpretacije i iz uvjerenja. Sve se svede na uvjerenje i definicije. Ne možete vjerovati. I opet ponavljam, dakle, možete imati sitno uvjerenje koje vas koči. Ja se nadam da ćemo se danas malo i raspričati pa ćete vidjeti kako to funkcionira. Koje vam potpuno promijeni sliku. To vam je ko teorija kaosa. Znate nešto o teoriji kaosa? To vam je komplicirana matematička teorija, ali ja ću je sad svesti na najosnovniju ideju. Ona kaže otprilike ovako. Ako dva put izvedete jedan te isti eksperiment, apsolutno identično, rezultat će biti apsolutno identičan. Ali, ako promijenite jedan parametar za 0,1% od 1000 parametara, rezultat ne samo da ne mora biti sličan, može biti potpuno različit. Evo, napravite ovakav test. Dođete na asfaltiranu cestu. Znači, ne baš da je savršeno glatka ko led, a možda i na makadam. Ali recimo, jedna asfaltirana cesta, onako nama iz daleka izgleda kao da je to jedna vrlo ravna površina. I sad stavite kamenčić nekakav na pod i ja vam dajem zadatak da
točno što je moguće pažljivije, što je moguće svjesnije, udarite taj kamenčić nogom. Znači, pazite kako ćete ga staviti na pod, na koje mjesto ćete ga staviti na pod, kojom snagom ćete ga udariti, kojim dijelom cipele ćete ga udariti. Pazite na sve moguće parametre. I kad ga udarite, on će napiti tok, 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 tok i završit će negdje. Označite to mjesto, vratite se na isto ono mjesto s početka i ponovite taj eksperiment šta je moguće sličnije. Pošto je nemoguće da ga napravite apsolutno identično, uvijek ćete ili ćete pol milimetra lijevo ili pol milimetra, taj kamenčić ne samo da ne mora završiti tamo, nego sasvim je lako moguće će završiti tamo. Probajte. Kad imate savršeno identične parametre, onda će rezultat biti savršeno identičan. Ali ako su parametri malo različiti, rezultat može biti sličan, ali može biti potpuno, potpuno različit. I to se obično, ovako, kad se objašnjava, kad matematičari objašnjavaju laicima, onda vole reći primjer da treptaj krilima leptira u Kini može izazvati tornado u Americi. Dakle, naravno da u većini slučajeva treptaj krila leptira u Kini ne izaziva tajfune, nigdje neće biti stalno bili tajfuni. Ali moguće je da će taj sitni događaj treptaja krilima negdje pokrenuti lavinu događaja. Pa će se dogoditi ovo, pa će se dogoditi ovo, pa će zbog toga se zrak malo uskomiti, pa će se neko pomaknuti i tako dalje i tako dalje. I onda to može na kraju izazvati tajfun. A? Dakle, promjenom jednog malog uvjerenja mijenja se cijela slika. Mi ćemo danas uglavnom pričati o ovim grubim uvjerenjima koje ono iz aviona vidite da ne stoje, odnosno vide svi osim vas ako ih imate. Ako imate to uvjerenje, vrlo vjerojatno ga niste svjesni. To je šokantno. Mislim, fascinantno. Tako vrijedi za sve, tako vrijedi za mene. Ja sam otkrio sam svojih uvjerenja, ohoho, i svaki bi se šokirao. I taj proces se ne zaustavlja, samo postaje sve suptilnije i suptilnije. I pitanje je zapravo koliko te ometaju u životu. Dakle, to je ključno pitanje. I čistiti sva svoja uvjerenja imao bi 6 života posla. Samo to nema smisla. To je kao da odlučite uzeti najveću enciklopediju na svijetu i očistiti sve tipfelere iz nje. A mislim, možeš, ali zašto? Mislim, šta si s time dobio? Baš te briga. Dakle, čistiš ona koja te ometaju u tom trenutku. Zamisliš u idealnu realnost, ja? I onda gledaš kako se osjećaš. I ako se osjećaš veselo, prpošno, lepršavo, ako ti je to super, ako osjećaš kako ti se pluća pune kisikom, ako osjećaš kako ti se tijelo otvara, to je dobro. To je odlično. Samo nastavi tim putem, dokle god ne osjetiš u sebi da te nešto žulja. Ali, ako osjetiš strah, ako osjetiš tjeskobu, ako vidiš kako se počinješ zatvarati, ako počinješ odbijati, nije ti to za mene. Ja sam ti jednostavno takav. Taj mi isto drag. Ja sam ti jednostavno takav. Šta to zapravo znači? Ne želim se mijenjati. I što se mene tiče, nemoj se ti mijenjati ako si ti sretan i zadovoljan sa svom postojećom situacijom. Ako nisi sretan sa svom postojećom situacijom, nemoj mi reći ja sam ti znaš takav. Jer ako mi kažeš ja sam ti znaš takav, to znači ja sam unaprijed odustao od svake promjene. Ili sumnjam da ću uspjeti. Kad sumnjate da je nešto istina, u glavi imate 100% istinu o sumnji. Znači, ne postoji nedostatak vjere. Postoji samo potpuna vjera u nedostatak. Ako imate nedostatak vjere, pri čemu opet, ja moram definirati vjeru, čisto da ne odemo u krivom smjeru. Ja ću ovako definirati. Znači, definicija. Vjera je hrabrost za isprobavanjem novih stvari. To je sve što vjera jest. Vi ne biste bili tu da barem malo, a vjerojatno i puno, ne vjerujete da ovo što vam ja pričam ima smisla. Da ne vjerujete da ovo ima smisla, samo biste otišli. Vjera da ovo ima smisla, ili barem, dakle, vjera u smislu hrabrost da to isprobate. Pa makar to završilo samo na tome da to samo čujete, pa kažete nije to za mene, to isto ok. Imali ste hrabrost doći, isprobat, čut kako vam ovo paše. Ja? Je početak svega. Uvijek imaš 100% vjeru u nešto.
Ako vjeruješ da ćeš uspjet, uspjet ćeš. Ako vjeruješ da nećeš, nećeš. Ako sumnjaš, imat ćeš beskrajnu količinu sumnje. Ako se nadaš, imat ćeš beskrajnu količinu nade. Nikad to neš dobiti. Jer si u frekvenciji nade. Nada znači otvoriti stražnja vrata za neuspjeh. Kad se nadaš, zapravo ostavljaš... Znači, ajmo ovako. Ja sad idem cestom i nadam se da ću moći prohodati 500 metara bez da naiđem na prepreku. Ako se nadam da će to biti tako, čim naiđem na prepreku, reći, znao sam. I odustat. To većina ljudi radi. Većina ljudi se nada. Nema nadanja. Nema pokušavanja. Šta je pokušaj? Možda uspije, možda i ne. Nema pokušaja. Samo napraviš. Dakle, jedan od najuspješnijih reklamnih slogana svih vremena, struka ga je čak proglasila i najboljim, je onaj Nike-ov Just Do It. Zato što rezonira istinom. Dakle, pustimo sad koga je upotrijebio, zašto ga je upotrijebio, u kojem kontekstu ga je upotrijebio. Vi kad čujete to, just do it, što u prijevodu znači, ma samo to napravi. Znaš da je to istina. I vi koji ste bili prvi put, slobodno probajte mišićni test na to. Dakle, nemojte ništa pokušavati. Nemojte ništa nadati. Samo sa apsolutnom vjerom u uspjeh ideš tamo. Samo to radiš. I, ajmo sad vidjeti, onda kaže, je, ali možda mi neće uspjeti. Možda ću doživjeti neuspjeh. Šta je neuspjeh? Definirajte mi neuspjeh. Neko može reći, neuspjeh je kad ne dođeš do cilja. Kad? Mislim, dakle, ja sam sad zamislio da ću biti gitarist u popularnom bendu. I prošlo je 5 godina i nisam još uvijek to. Je li to neuspjeh? Možda će se dogoditi sutra, možda će se dogoditi za 3 godine. Ajmo to samo ovako. Neuspjeh je odgođeni uspjeh. To skroz mijenja stvar. Ako je neuspjeh odgođeni uspjeh, to samo znači da nisam uspio još uvijek. Ali to apsolutno nije razlog da od toga odustanem. Jedini način da zbilja doživiš neuspjeh je da odustaneš. Kad odustaneš, definitivno nisi uspio u svom naumu. Sve dok ne odustaneš, to je samo proces koji može biti brži, može biti sporiji, ovisno o vašim uvjerenjima. Šta vas u tome koči? Okay? Evo ću vam tu dati još nekoliko. Ja ovdje imam, napravio sam šalabahter za sve vas. Ali prvo bih ga htio ovako prokomentirati odavde, pa ću vam ga onda podijeliti. Definicije. Dakle, s ove strane imate definicije, s ove strane imate nekakva tipična uvjerenja. Znate kako je ova lista uvjerenja nastala? Ova tu, 50 i nešto ih ima. Ja sam za neku radionicu pred cirka godinu dana, tako malo mozgao, koja uvjerenje mu ljudi, s čime sam se susreo i to, i sastavio sam listu od recimo njih 8 ili 10. Jedan smo mi napravili radionicu, imamo smo prokomentirali ti 10 uvjerenja, još smo ako po pitanjima našli još 2 i to je bilo u redu. I onda jedno mjesec dana kasnije sam ja tih 10 koji smo imali postao na našu grupu na Facebook i rekao, ok, ako imate šta dodat, dodajte. Žbreng! Ovo se dogodilo u približno 4 sata. Samo su ljudi krenuli pisati. I onda još je, prvi je bio onako sramežljiv, ali onda kad se to otvorilo. Tu ima divnih stvari. Ok, ajmo početi prvo sa definicije. Definicije su još puno suptilnije. Šta je obilje? Neko želi provati. Obilje. Dakle, mi ovdje imamo manifestiranje obilja. Prvo što ljudima padne na pamet je, ne znam, puno novaca, puno sreće, puno zadovoljstva, šta god hoćete. A ja vam nudim ovu definiciju. Obilje je sposobnost da napraviš što želiš napraviti u trenutku kad to trebaš napraviti. To je sve. Obilje nema nikakve veze s novcima. Moja najveća želja je otputovati u Indiju, ali nemam novaca. Ima 150 načina da se ode u Indiju bez novaca. I kad kažete sami sebi, ja ću to napraviti,
i ubacite se u frekvenciju rješenja. Ne u frekvenciju sumnje da ćete se dokopati. Ne nade. Ako je nada, onda je to pa možda danas, a možda sutra. Ne, ne, ne. Ja ću to napraviti. Šta mi se nudi? Ok, para nemam za avion. Koje su alternative? Onda ideš u turističku agenciju. Pa pitaš, gledajte, ja bih htio to, nemam para, ali zato imam vremena, pa ono, kad imate jedno mjesto, slobodno zovite me, ja ću vam uletiti, ali za 20% cijene, sorry. Onda pa ćete prvi otkantat, pa ćete drugi otkantat. Pa će treći reći, pa gle, znaš šta, mi ti to baš ne radimo, ali gle, ja ti znam neke ljude koji organiziraju takva putovanja, pa možda da se povežeš s njima, pa onda odeš tamo. Pa onda na kraju napraviš projekt za indijsku ambasadu. Šta god. To znači manifestirati. Imaš apsolutnu vjeru, kao hrabro za isprobavanje novih stvari, da ćeš to napraviti. Van svake sumnje. Kako znaš da je van svake sumnje? Tako što zamisliš tu situaciju, koristiš svoju imaginaciju, jel da? Kao što smo već jednom rekli, imaginacija. I imaginacija. Imagi je množina od ilmago. Ilmago je čarobnjak. Imaginacija je nacija čarobnjaka. U najdoslovnijem mogućem smislu. Znači, ti koristiš svoju čarobnjačku moć za mišljanje realnosti samo da bi vidio kako se osjećaš. I to ti je test, to ti je kompas. Ako se osjećaš veselo, prpošno, jedva čekaš, ne možeš spavati od uzbuđenja, very good, odlično. Ako je to u većoj ili manjoj mjeri, ne, u većoj mjeri znači, ajme, majko, ne dolazi u obzir, ok, to je strah, tjeskoba, to svi lako detektiramo. Ali ponekad bude ono, je, da, to bi bilo super, samo... Takve stvari se dobivaju samo preko veze. Ne može se to tek tako. Da je to lako, svatko bi to radio. Već sam to probao pred 28 godina. To su samo uvjerenja koja te u tome koče. Nijedno od njih nije točno. Točno je samo ono što ti povjeruješ da je točno. Mala barkica, stavite je nasred tihog oceana, najvećeg mora na svijetu. More ne može potopiti barkicu dok voda ne uđe u nju. Šta god vam drugi pričali, šta god, kakve god vam okolnosti izgledale, koliko god vam nemoguće nešto je u tom trenutku mirisalo, to samo znači da ste pustili u sebe neko štetno uvjerenje. A da ga niste pustili, on ne bi bilo tu. I ako ne bi bilo tu, osjećali biste se veselije. I samo treba otkriti šta to jest. Ali evo, vratimo se još malo na definicije. Šta je strah? Strah je energija uzbuđenja filtrirana kroz vjeru u neželjeni ishod. Znači, strah je... Dakle, ne pričam sad o egzistencijalnom strahu kad se nađete u sobi sa tigrom. To je potpuno druga stvar i to je savršeno u redu. Ali kad zamišljate svoju željenu situaciju, zamišljate nešto što jako priželjkujete, šta god to bilo, posao, partner, obitelj, skladni odnosi sa ovim, sa onim, šta god to bilo. Zamislite idealnu situaciju i pojavi se strah. To znači da tu energiju uzbuđenja filtrirate kroz potpunu vjeru u neželjeni ishod. Potpunu vjeru u neželjeni ishod. I apsolutno vjerujete da se to neće dogoditi, da će vam se to obiti o glavu, da ćete zbog toga imati nekih problema, da će biti još gore. Potpuno, ne malo, ne postoji malo. Ili vjeruješ, ili ne vjeruješ. Jednako kao što ne možeš biti malo mrtav, jednako kao što ne možeš biti malo trudan, mislim, sorry, ili jesi ili nisi. Mislim, malo sam trudan, mislim, dobro, to može značiti trudan sam 2 mjeseca, ali... Trudan si, apsolutno si trudan. Jednako tako ne možete imati ni malo vjere, ni malo nepovjerenja. Ako imaš malo nepovjerenja, to je zapravo potpuno nepovjerenje. Uvijek.
probajte to analizirati, ja ću vam poslije podijeliti ove papire. Onda recimo kaže, grižnja savjesti ili krivica. Krivica je vjera u potpuni nedostatak vlastite vrijednosti. Imaš krivnju oko nečeg. Nešto si loše napravio. Ok. Jesi li iz toga nešto naučio? Jesi. Hoćeš li to ikad više ponoviti? Nećeš. Da li možeš to promijeniti? Ne možeš. Napravi sve što možeš da tu situaciju izgladiš. Ispričaj se, šta god, već situacija nalaže. I onda otpusti. Mislim, nemoj se grist oko toga. Šta s time dobivaš? Znači, to samo dokazuješ sam sebi da imaš potpunu vjeru u nedostatak vlastite vrijednosti. Ne postoji malo vjere u nedostatak vlastite vrijednosti. Ili vjeruješ da vrijediš, ili vjeruješ da ne vrijediš. A evo ovdje malo niže, sad ću malo preskočiti, imate jednu od mojih omiljenih, definiciju slobode. Pazite ovo, sloboda je apsolutna vjera u vlastitu beskonačnu vrijednost. E sad, ajmo to prvo pogledati iz ove pozitivne perspektive. Ajmo pretpostaviti da ja imam potpunu vjeru u svoju beskonačnu vrijednost. I sad neko tu dođe i kaže, ajme majko, ovo predavanje ti je bilo katastrofalno. Ok. Kako to veze ima? Ako ja imam beskonačnu vrijednost, pitaću što ti se nije svidjelo, htio bi nešto naučiti iz toga, šta je moglo biti bolje, gdje je zapelo. To. Ali ako dokle god ja imam vjeru u svoju beskonačnu vrijednost, pa ok, njemu se nije svidjelo, a malo mi je žao. A možda će drugi put bolje, evo probat ćemo nešto napraviti, ali to me ne definira. Moja vrijednost ne proizlazi iz toga što drugi misle o meni. Moja vrijednost nema nikakve veze sa okolinom. Uvijek ćete se nekome sviđati, a nekome nećete. Uvijek. Šta god da radili. To, kao što sam malo prije rekao, objavite video na Facebooku, odnosno na YouTubeu i u roku 10 sekundi neko klikne unlike. Dakle, taj nije ni pogledao na koji način bi ja trebao to interpretirati. Znači, on kaže kako to interpretira. To nema nikakve veze sa mnom. To ima veze s tim koji je to kliknuo. Šta je njemu u glavi, zašto je on to napravio, ja ne znam. To nema nikakve veze sa mnom. On je bio živčan, ljut, taj mu je mail došao u krivom trenutku, išao ga je otvoriti, nije mu se uspio otvoriti, srušio mu se kompjuter, pao mu je browser, šta god da mu se dogodilo, nemam pojma. Ili mu se jednostavno jako nije svidjelo. Kliknuo je na 33. minutu i nije mu se svidjela moja majica. Kakve to veze ima bilo s čime? Šta god da radite, uvijek ćete imati one koji vam se sviđa, one koji vam se ne sviđa. A sad ću vam reći nešto zanimljivo. Privlačit ćete uvijek na sebe one ljude koji su na istoj vibraciji. Ako ste u strahu, okupit ćete oko sebe družinu ljudi koji samo pričaju o stvarima koje će vam još dodatno fura strah i oni su sami u strahu. Ako ste u žudnji, odnosno u želji, imate snažnu želju, manifestirat ćete obilje želje i na vas će se lijepiti drugi ljudi i vi ćete se samo zajedno nalaziti svake druge večeri i govoriti kako je svijet grozan, kako bi ja trebao imati ovo i kako bi ja trebao imati ono i sve je užasno. Ako ste u frekvenciji ponosa, može to biti manje ili više neugodan. Recimo manje neugodan je bio, mi smo se sad tu okupili jer smo strašno pametni. Mi imamo klub jako pametnih ljudi i taj dio je ok. Taj dio je ok. Ali problem je kad postane, a svi drugi su manje vrijedni. Znači, nema ništa loše imati povjerenje u svoje sposobnosti, dapače. Dokle god, drugi nisu glupi, manje vrijedni. Eto. I onda se samo oko sebe okupite takve ljude. Ako želite se družiti sa kvalitetnim ljudima, imati kvalitetnije prijatelje, imati boljeg partnera, imati šta god već, biti zadovoljniji sa odnosima, sa susjedima, sa tetkom koja radi u kiosku. Ne? Vi štimate svoju frekvenciju i oni će doći vama. Ne morate se uopće brinuti. I jedan od čestih pitanja koje dobijem je, recimo, kako se boriti sa ovom negativnošću? Ja gdje god kažem, svi su u depresiji. Tako što ti nećeš biti u depresiji.
Kad ti nisi u depresiji, kad ti dođe ta depresivna osoba i kaže, jeste vidjeli danas te novine, pa to je strašno, pa šta oni rade, svi ćemo mi izginit, šta god, pašće bomba, zemlja će otići u bankrot, i ti to primiš ono sa ha ha ha, taj vam se više neće vam se doći jadat. Loš ste mediji, niste prihvatili tu, vi ste sad trebali reći, je pa strašno, pa ja sam čuo nešto još gore. O, to bi nahranilo njegov strah. A? Ako vi kažete ono, ma ne brinite vi ništa, ma zapravo nije tako, ma pustite vi, ma to pišu se ljudi gluposti. Jer, vjerujem da ste primijetili kako po novinama i televiziji to sve skupamo jako puno negativnosti. To nije slučajno. Vani se vodi krvavi rat. Ne za resurse, ne za naftu, ne za vojske, nego za vašu svijest. Vani se vodi krvavi rat za vašu svijest. Postoji brdo ljudi, dakle svi koji su na nekim pozicijama moći, pogotovo ako su tu već stoljećima, a ima ih naravno, žele da vi budete u strahu. Ili tjeskobi, ili apatiji, ili žudnji, to je isto odlično. Želja je odlična, više trošiti. Tako da si kronično nezadovoljan i da to onda kompenzira shoppingom. To je isto dobro. I ako vas nervira politika, pitajte se zašto me to nervira. A ja ću vam otkriti zašto vas to nervira. Hvala na pitanju. Nervira vas jer imate uvjerenje da je to nešto bitno. Nervira vas jer imate osjećaj da kad bi neko drugi bio na vlasti, da bi bilo značajno bolje. Ako preispitate to uvjerenje, to možemo jedan dan napraviti onako uz kavicu, shvatit ćete da ono uopće ne stoji. A vaša sreća nema apsolutno nikakve veze sa time ko sjedi u Saboru ili u Europskoj komisiji, Europskoj centralnoj banci. Apsolutno nikakve. Dok ne povjeruješ da ima. Ako pustiš u sebe uvjerenje da tvoja sreća na bilo kakav način direktno ovisi o Angeli Merkel, Obami, Putinu, šta god hoćete, onda ćete se nervirati. Jer to što oni rade ili ne rade, ili bi trebali, a šta god ne rade, to što bi oni trebali po vama raditi, oni to ne rade i vi znate bolje. Pazi, ponos, vi znate bolje. I ako uopće niste upoznati sa okolnostima, mislite da se nađete u njihovoj sjedalici, pa da vam zapravo objasne koja je situacija, ne samo ono što se piše, nemate pojma, a svejedno sudite o tome potpuno nesvjesno. Svaki put kad se iznervirate oko nečeg, to nema nikakve veze s tim okolnostima, to ima samo isključivo veze sa vašim uvjerenjima, odnosno sa vašom reakcijom. A vaša reakcija je definirana uvjerenjima i definicijama. I oni oblikuju percepciju i interpretaciju, koje onda oblikuju emocije, koje oblikuju misli i misli na kraju se prevode u akciju. Još jedna važna stvar koju jednostavno ne mogu dovoljno naglasiti. Nije dovoljno biti u dobroj vibraciji. To je nužan, ali ne i dovoljan preduvjet. Trebate postupati iz nje. Akcija. U ovoj našoj trodimenzionalnoj realnosti, kako god to hoćete nazvati, trećoj gustoći, materijalnom svijetu, akcija je bitna. Ali akcija iz određene vibracije. Postupajte s ljubavlju, postupajte s poštovanjem, postupajte kao da i drugi ljudi imaju beskonačnu vrijednost. Bez obzira što se s njima ne slažete, oni imaju pravo na svoje mišljenje i na kraju krajeva, prvo možda su u pravu, drugo, šta znači biti u pravu? Imate jednu divnu zen priču, zapravo je daoistička, a vjerojatno ste čuli jer vrlo je poznata. Dakle, kaže nekakav seljak, imao je sina i jednog konja. Bio je jako siromašan, to je sve što je imao. Tog jednog konja i sina. I jedan dan konj pobjegne, preskoči ogradu i ode u šumu. I sad cijelo selo dođe i znaju da je on, da mu je to jedino što ima i kažu, kakav problem, kakav bed, baš mi te je žao. Kaže on, možda. I tri dana kasnije
vrati se taj konj i za njim trči 10 divljih konja i svi skupa zajedno uđu u taj njihov koral, jel? Dođe cijelo za go, kakva sreća. Kaže, a čuj, možda. I jedan da sutradan, jel te, sin krene krotit te divlje konje i jedan ga baci i on slomi ruku. I sad se svi skupe kažu, ajme, koja nesreća. A gle, možda. I sutradan, jel te, dolazi careva vojska, regrutiraju za rat i pokupe sve mladiće, osim ovog koji ima slomljenu ruku. I svi dođu kod njega i kažu mu, ono, ajme, kakva sreća. Kaže, a gle, možda. Možete taj niz nastaviti u beskraj. Nemaš pojma šta je dobro, šta nije. Jer ono šta ti procjenjuješ kao dobro ili loše, isključivo ovisi o, taram, uvjerenjima i definicijama. I ne samo što ih mijenjaš, nego one te zapravo, znači, cijeli ovaj splet služi samo da ih osvijestiš i da vidiš šta tebi paše. I ako si se našao u situaciji za koju je tebi kristalno jasna da je loša i da je treba promijeniti, ok, da li bi mijenjanje te situacije tebi donijelo zadovoljstvo? Ako je odgovor ne, samo nemojte to raditi. Ako je tvoja najveća strast pozabaviti se tim problemom, apsolutno, svakako, odmah, kreni na posao, jer akcija, bavljenje tim problemom će ti zapravo dati pozitivnu energiju. Ako ti je to strast, ako ti to nije strast, nemoj imati ništa s time. Jer radit ćeš to iz osjećaja obaveze, bit ćeš u stalnom strahu zato što to još taj problem je sve gori i gori, bit ćeš u stalnoj čežnji, žudnji da se taj problem riješi, počet će ti ići na živce svi ostali koji ne vide taj problem jer ti si bolji od njih. I to otvara vrata takozvanom spiritualnom ponosu ili ponosu bilo kakve vrste i otkriću vam jednu tajnu, a to je sljedeće. Borit se protiv nečeg znači biti na istoj frekvenciji kao to protiv čega se boriš. Ako se boriš, recimo, mi ćemo napraviti prosvjede protiv rata. Zapravo ulažeš svoju energiju u sustav koji generira rat. Kaže Gandhi, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Ne bori se protiv onoga što ne želiš vidjeti, nego budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Ako želiš da ljudi prestanu jest meso, prestani jest meso. To je sve. Ako je tvoja najveća strast da se taj projekt, da životinje prestanu patiti to, apsolutno se posveti, ali iz pozitivne perspektive. Šta znači? Organiziraj radionicu veganske kuhinje. Nemoj gađati jajima one koji nose ili prolijevati boju po onima koji nose krzno. To neće ništa promijeniti. Ti ćeš samo u njima izazvati revolt i onda će oni zvati policiju, onda ćeš ti imati problema ili čak neće zvati policiju, nego će kupiti još jedan kaput jer ovaj je upropašten. Ideš na frekvenciju rješenja, ideš uvijek na frekvenciju rješenja, nikad ne popravljaš staro. I to opet nije nova ideja, mislim da je to Sokratova kaže. Promjena se radi tako što dizajniraš rješenje, ne popravljaš problem. Ideš na ono što želiš, ne protiv onoga što ne želiš, jer samo hraniš problem. To vam je ko klatno. Ja sam za, ti si protiv. Ja sam za, ti si protiv. Ja sam za, ti si protiv. Šta sam ja više za, to si ti više protiv. Šta si ti više protiv, ja sam više za. I tu nema kraja. I tih primjera u povijesti imate beskonačno. Evo, ne znam, Francuska građanska revolucija. Sad kralj je bio jako zao, elte, ignorirao je narod i onda su se građani pobunili. I onda je tu to, lijevo desno, elte. Nastao je nekakav sukob. Kako je to na kraju završilo? Tako da ti pobunjenici koji su svrgli kralja su giljotinirali. Ništa se nije... Oni su se bunili protiv toga što je kralj zao, bezobrazan, ne sluša narod, agresiv, ne znam,
zanemaruje. Okay. Na kraju, oni koji su osvojili tu vlast, radili su isto to samo na drugi način, možda još gori. Jer ako se boriš protiv onoga što ne želiš, na frekvenciji si onoga što ne želiš. Kreacija, dakle, tvoja rezonancija, tvoja frekvencija, nema, ne zna za ne. Evo, ako možete napraviti ovaj test. Zatvorite oči i trudite se ne misliti na ono što vas je najviše strah. Svejedno se pojavi strah. Možete u sebi, koliko god hoćete ponavljati, ali ja se ne želim bojati šta god već, ja se ne želim bojati, ja se ne želim... Dok to izgovarate, vizualizirate to čega se boji, javlja se strah. To što vi to ne želite, to nema nikakve veze. Vaša frekvencija ovisi o vašim uvjerenjima i definicijama i to. I zapravo fokusiraš se, uvijek ideš na samu stvar. Uvijek ideš na ono što želiš, nikad protiv onoga što ne želiš. Drugi ljudi koji možda ne dijele vaše mišljenje, ne samo da su možda u pravu, nego vam na neki način i pomažu. Jer su vaši učitelji, znači vaši protivnici, vaši konkurenti, vaši šta god, koji će se boriti protiv vaših stavova i mišljenja i to, su vam također su neka vrst kompasa. Čak i da se apsolutno nikad s njima ne složite, oni su vam stalni podsjetnik na ono što ne želite. Gledano iz te perspektive, svatko vam je učitelj. Nema dobrih i loših situacija. Jer dobre i loše situacije farbate vi sami. Temeljem svojih uvjerenja i definicije. Onda kažete, je, ali ne možeš mi nikako reći da je to i to pozitivno. Možda nije. Možda je. Možda ima neku evolucijsku smisao koji će se tek otkriti. Možda to nema nikakve veze s tobom. Tvoj zadatak je fokusirati se na rješenje. Uvijek ideš na samu stvar. I malo ćemo više o tome pričati sljedeći put kad budemo to gledali iz pozitivne perspektive. Ali ideja vam je sljedeća. Često ljudi pogriješe pa kažu, znaš, ja bih htio bolji posao. Dobro, zašto? Da bih imao više para. Dobro, zašto? A da imam više para, imao bih više slobode. Ne bih morao raditi taj posao koji mrzim. Dobro, zašto želiš više slobode? Da se mogu početi baviti sa onim što želim. Samo preskoči cijelu sredinu. Počni se baviti sa onim što želiš. Jer vidite zamku. Vi zapravo ne želite novac. Znači, ideja imat ću puno para, sama po sebi ti ne znači ništa. Nekim ljudima znači. Dakle, postoje ljudi kojima stvarno novac kao takav, znači stjecanje novca je neka vrst high scora, najvećeg rezultata. Onda oni obično završe u financijskom sektoru. Ali kad nekakav, recimo bankar, zaradi 25 milijuna eura, u njegovoj glavi to nisu dvije jahte. To je samo 30% više nego lani. To je jednako kao sportaš koji je lani istrčao maraton za 4 sata, a ove godine za 3,40. 20 minuta bolje. I u tom slučaju takvi ljudi mogu, dakle, njih, ako ti je cilj imati novac, ako te sam novac kao takav, ne kao rezultat, šta ćeš njime napraviti, ako te novac kao takav veseli, fajn. A većina ljudi nije tako. Većina ljudi želi novac da bi dobili slobodu i mogućnost napraviti ono što žele. I time se unaprijed limitiraš. Jer kažeš sam sebi, jedini način da dobijem ono što želim je da napravim ovo, pa ovo, pa ovo, pa ovo, što uopće nije točno. Postoji 150 tisuća drugih načina da dođeš do svog željenog cilja, a koji ne uključuje pam, param, param, param. Plus, nikad nećeš ni doći do njega, jer ti kažeš, ja ću raditi ovo što zapravo ne volim i ne da mi se, ali šta da ti kažem, treba mi para da bih imao slobodu, da bih mogao. I cijeli dan boraviš u ne da mi se. Znate što će se dogoditi? Manifestirat ćete obilje ne da mi se. To je neka kombinacija krivnje zato što još to nisi ostvario. Dakle, može biti bilo što dolog. Straha jer već ti idu godine ako ti to ne ostvariš, na primjer. Želje da se riješiš ovoga. To su sve niže frekvencije. Ne znam, imamo još uvijek tu. Imamo. Okay.
Znači sve što je ispod ove crte, toga se želite riješiti. Želite se riješiti srama, želite se riješiti krivnje, tuge, straha, želje, bijesa, ponosa. Ovo je također jedna odlična zamka. Ponekad ti uspije. Znači ti kažeš na sebi, ok, ja želim to, recimo dobiti pare, da bi mogao to, da bi mogao to, da bi mogao to. I onda ti uspije. To se isto zna desiti. Šta se onda dogodi? Onda si ti velika faca. Svi drugi su manje vrijedni. A ako su svi drugi manje vrijedni, ti si iznad njih. I apsolutno, ne da si otvorio vrata, nego si nacrtao metu na prsi za suprotan efekt. A efekt se zove ovaj. Svaka samovažnost vodi u samosažaljenje. Kad se napušeš ko žaba, samo je pitanje trenutka kad ti nešto neće poći od ruke. Iz ovog ili onog razloga, neće biti po tvom. I automatski, ako sam ja takva faca, zašto to meni nije uspjelo? Ja sam to trebao predvidjeti, ja sam to trebao znati, ja sam trebao znati reagirati, ja sam trebao ovo, ja sam trebao ono, ja sam trebao ovo. I upadneš u ciklus samosažaljenja. Jadan ja, bilo bi puno bolje da su drugi ovakvi ili onakvi. To sve dolazi iz istog izvora, to je nedostatak osjećaja vrijednosti, odnosno, ako je ikako moguće, potpuna vjera u vlastitu beskonačnu vrijednost. Sad samo adresirati ovaj drugi. Dakle, na prvi pogled to zvuči arogantno. Nema beskonačnu vrijednost, ma vidi vraga. Ali, ako ja imam beskonačnu vrijednost, znači ne veliku, nego beskonačnu vrijednost, ona definitivno ne proizlazi iz mojih činidbi. Dakle, koliko god ja bio genijalan i lijep i pametan ili bilo ko drugi, ne može svojim kvalitetama, svojim dijelom, imati beskonačnu vrijednost. Može imati veću, može imati manju. Beskonačna vrijednost proizlazi iz, može proizaći samo jedne jedine stvari, a to je iz tvojeg pukog bivanja. Tvoje bivanje ovdje, u ovom tijelu, na ovom mjestu, samo po sebi ima beskonačnu vrijednost zato što ti si dio kreacije. Ti nisi jedan dijelić, i to suvišan dijelić, jer evo, da se ubijem, neko ne bi ni primijetio. Ne. Ti imaš beskonačnu vrijednost. Ti si dijelić, ti si dio koji sačinjava svemir. Ti nisi jedan manje vrijedan kotačić u hladnom mehanizmu koji bi se nastavio vrtiti bez tebe. Ti si apsolutno vrijedan samim svojim bivanjem. Jer, dakle, sve što ne možemo nadomjestiti ima beskonačnu vrijednost. Da li možete nadomjestiti život? Ne možete. Samim time i mrav ima beskonačnu vrijednost. I svi vi imate beskonačnu vrijednost. I svi oni imaju beskonačnu vrijednost. Svi mi imamo beskonačnu vrijednost. I kad to shvatiš, za početak ti, a onda počneš, ako ikako moguće, to prenositi na druge, prestaneš živjeti u strahu. Kad prestane živjeti u strahu i kad nestane ponosa, više nema potrebe ni za konfliktom. Nema nikakve potrebe za konfliktom. Mi se na ovoj planeti koljemo zemlja, država protiv države. Ok, dobro. Uzmite, molim vas, fotografiju zemlje slikanu iz svemira. To sad možete naći na internetu, možete kupiti u knjižari. Znači imate onu finu kuglu i pokažite mi državne granice. Gdje nema ih. Na fotografiji zemlje je snimljena, ne kažem politička karta na kojoj je to ucrtano. Na fotografiji zemlje ti nemaš granice. Zemlja je jedna cjelina. Mi smo potpuno proizvoljno povukli neke crte. I sad ko je s lijeve strane crte je manje vrijedan od onog ko je s desne strane crte ili obrnuto. Mi mislimo za njih, oni misle za nas. I onda je to povod da jedan drugome utjerujemo svoju pravdu. Wow! To je samo zato što nemamo povjerenja u vlastitu beskonačnu, jer ako si ti beskonačno vrijedan sam po sebi, šta te briga šta oni tamo misle. I to je jedan dosta zdrav stav. E sad, to ne znači ne radi ništa. Apsolutno ne. To znači postupaj iz najviše moguće frekvencije, ali apsolutno postupaj. Moraš djelovat. Sjedit doma u najviše mogućoj vibraciji, recimo vibraciji prosvjetljenja i ne poduzimati ništa po pitanju šta god da te već
potresa, uzbuđuje, možda učiti druge ljude kako da dođu do te vibracije. Možda ići u javnu kuhinju i kuhati juhu za siromašne. Sve u redu. Šta god te uzbuđuje, šta god ti osjećaš da treba, šta god ti, kad se toga sjetiš, to te digne. Ne. Kad, znači, ako si ti u vrlo visokoj vibraciji, a to ne radiš, to se u budizmu zove kameni Buda. Bravo, prosvjetlio si se, good for you. I šta ćemo sad? Kakve koristi od tebe? Ti si komad kamena koji sjedi na vrhu planine. Ne. Znači, tvoj zadatak je digni svoju vibraciju, najbolje što možeš, i onda postupati iz nje. I tek kad počneš postupati, da ja vratim, no, kotač se počne vrtiti sve brže i brže i brže. Znači, počneš postupati. Da bi uopće počeo, shvatiš da te koče neka uvjerenja, otkriješ ih, makneš ih. Dakle, kako se miču uvjerenja? Čim ih osvijestiš, postane ti jasno koliko je to glupo. Dakle, nema nikakvog posebnog postupka za uklanjanje štetnika. Kad ih otkriješ i naglas izgovoriš i kažeš, pa stvarno, sad vidim koliko je to glupo, ali ja stvarno sam postupao iz te pretpostavke, nazivamo je tako, riješio si se. Ponekad kod ovih težih uvjerenja, dubljih, ostaneš svjestan pa ti se onda dogodi da onako refleksno reagiraš po starom i onda se malo zakočiš, ispraviš i to bude ok. Ali tek kad počneš djelovat, vraćaš energiju sam sebi, znači taj se ciklus počne vrtit. Naiđeš na nove, neću reći probleme, problem je nešto s čime nam se ne da baviti. Hajmo to nazvati izazovima. Naiđeš na nove izazove i shvatiš, aha, a i ovo me smeta, zašto me ovo smeta? Zašto me danas iznerviralo to što je taj rekao? I ugrađuješ to u sebe i dižeš svoju razinu svijesti sve brže, brže i brže. Eto, sad ćemo napraviti jednu kratku pauzu da pustimo malo zraka i onda ću vam podijeliti ove papire i onda ćemo proći kroz ova tu uvjerenja. I baš me zanima, hoćete li se prepoznati u nekim od njih i vrlo rado bi da prokomentiramo ako vam se to dogodi. Da, evo, za par minuta.